Vaše pripreme za izbore? Tu ću reći samo to da mi kao Hrvatska demokratska zajednica nismo još u izbornom modu, ako možemo to razumjeti. Znači, iako svi pričaju o izborima, Hrvatska demokratska zajednica nije u izbornom modu. Znači, nismo se počeli pripremati da će izbori biti onako kako si nešto najavi. Jednostavno, radimo svoj posao, odgovorni smo prema hrvatskim građanima, kao vlada, kao stranka, imamo jasne strukture, mislim, a i to sam i jučer rekao u svojoj raspravi, da smo spremni na svim nivoima, da vrlo lako prođemo kroz sve izbore koje će nas čekati u ovoj izbornoj godini. Neki kažu da ste se već dogovorili sa DP-om, odnosno mislim konkretno, da post izborne koalicije, mislim, u tim izjavama svašta čujemo? Mi smo dosta odgovorna stranka, znači sa jasnim profiliranim politikama, sa jasnim stavima koje iznosimo, i mislim da onaj tko želi zaista u budućnosti gledati na nas kao nešto što je stabilno, što je sigurno, što je odgovorno, što je vjerodostojno, što obeća pa odradi, da će i dalje imati priliku da to gleda u smislu da će on, ako nam ponude glas ili nam daju glas na izborima, upravo to što im ponudimo biti i odrađeno. Tako da ove priče, kad dođe vrijeme, odgovorit ćemo i na ta pitanja.